o statusu distrikta govorilo se i u SDP-u. Bilo je pokušaj od strane međunarodne zajednice uz posljednje američke ambasade se donese zakon o distriktu. Radila je jedna radna grupa, ali to nikad nije završeno. Zakon o distriktu je potreban da ova pitanja temeljno riješi i da pravna pitanja na ovaj način zaokruži sem onog amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine. I budućnost distrikta bez takvog zakona, bez riješenja ovih pitanja je vrlo neizvjesna. Budućnost, dakle, Brčkog distrikta je sasvim izvjesna u državi Bosne i Hercegovine. Budućnost Brčkog distrikta je u saradnji s entitetima i naravno u funkcionisanju institucija države gdje bi trebali biti na adekvatan način predstavljeni što bi zakonom moralo utvrditi.